Svečanim otvorenjem salona namještaja u Koprivnici, domaća tvrtka s 30 godina tradicije Namještaj Mima označila je jedan zaokret u poslovanju, jedan novi početak. Mi smo u Koprivnici već 10 godina i uživamo povjerenje ovdašnjih građana već 10 godina. Bili smo u prostoru u najmu super novoj Koprivnici, ali zapravo smo se odlučili da ipak investiramo u vlastiti salon, jer smo ovdje imali zaista dobre rezultate i kako smo ove godine odlučili ići i u strateški zaokret i novu poslovnu stranicu, odlučili smo da baš ovo bude početak nove priče za novu i snažniju Mimu. U ovom salonu ćemo prikazati, pored novog koncepta izlaganja, prikazat ćemo i novi vizualni identitet koji ćemo prokazati i kroz salon, davajući inspirativnu priču kroz ambijente. Želimo postići da kupci dožive pravi osjećaj doma. A novim vizualnim identitetom želimo naglasiti da je Mima moderna, elegantna, topla. I novi logo naglašava stalni rast i napredak, tako da je to jedna nova stranica u Mimi. Danas je tvrtka dostigla 223 zaposlenika, ima 10 prodanih salona, vlastitu proizvodnju te tijekom cijelog tog procesa ostala u 100%-nom hrvatskom vlasništvu. Novoizgrađeni salon u Koprivnici prostire se na 3500 četvornih metara, te je u izgradnju i opremanje uloženo 3 milijuna eura. Konceptualno predstavlja novi smjer u kojem će izložbeni prostori nuditi brojne i komplementarne inspiracije za životni prostor. Mima je lansirala i podršku kupcima kod kuće, uslugu kojom omogućuje osobni odlazak stručnjaka u domove kako bi na licu mjesta dizajnirali i opremili prostor. Jako puno smo radili na ovome, tu je cijela priča iza toga, cijela arhitektura suradnje i sa partnerima i unutar kuće znanje, tako da dugo smo radili, skoro godinu dana da bi razvili ovaj koncept, tako da nije ništa slučajno. Zadovoljna sam, prezadovoljna sam, prekrasno je i mislim da može biti samo jače i bolje i vjerujemo da će nam svi saloni dostići ovu razinu. Cilj je zapravo da negdje do 2025. godine kompletno renoviramo sve salone na ovaj novi smjer. Programu otvorenja prisustvovala je državna tajnica Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja Republike Hrvatske Nataša Mikuš-Žigman, župan Koprivničko-križevačke županije Darko Koren i gradonačelnik grada Koprivnice Mišel Jakšić. Pa iznimno je značajno da se otvaraju ovakvi prostori i da se u stvari širi proizvodna aktivnost. To je nešto što mi sa aspekta Ministarstva gospodarstva smatramo iznimno važnim u smislu upravo poticanja proizvodnih aktivnosti, poticanja domaćih ulaganja, dakle tvrtke koje su obiteljske tvrtke. I evo, doista nam je vrlo drago što imamo čast biti dio toga i ruka ministarstva je pružena upravo prema takvim tvrtkama. A otvorenje je svojim kuharskima istorijama obilježio i poznati hrvatski šef Mate Janković. Danas pripremamo stvari koje su zapravo dio programa mog Soul Tapas bara. To je profiterol punjen dimljenim vrhnjem sa pastrvom, mikrom od pastrve i mentom. Zatim imamo jednu inačicu, jednog jela koje inače poslužujemo hladno, a to je kruška s kozim sirom i lješnjacima. Ovaj put ćemo je poslužiti mlako u licnatom tijestu. Imamo krokete od pršuta sa emulzijom maslina, inćuna i kapara i na kraju imamo kolač od badema sa rogačima i narančom. Svakako je bolje raditi i komotnije u dobro opremljenoj i po mogućnosti nove kuhinje. U novom salonu uživali su i brojni influenceri i ambasadori brenda. Predivan je, ja sam vam sve obišla, kako već sad dugo surađujem s Mimom i stvarno to mi je jedna od najmilijih suradnji, moram tako reći. Ovo je stvarno poseban salon, vrlo je cozy, vrlo je moderan i pa čak bih rekla je ovako malo ekstra elegantan. Iako moj muž i ja smo malo spori kad je uređenje doma u pitanju, pa sam tek tipa prije 2-3 tjedna slike stavila na zid i sad kad smo to dovršili, sad je to napokon dobilo neki ukupni dojam i look, imam i radnu sobu i stvarno sam prezadovoljna. Pa evo, mi smo lagani ovisnici o Mimi, imamo kuhinju, sad tražimo ostatak, evo, najbolje mjesto za naš nešto za svoj dom. Kuhinja koju imaju je upravo Mimina, evo i dojmova iz prve ruke. Ja sam oduševljena, meni je to centar svijeta i najbitnija prostorija u kući, tako da, eto. Sad smo u potrazi za dnevnim boravkom koji je možda njemu malo bitniji, tako da ste podijeli svakom svoj čošak. Znam da volite dobro skuhat, dobro pojest, koliko je važno u tome, recimo, da imate dobru aparaturu i dobru kuhinju? Najbitnije. Jako bitno, jer ako nemaš dobru kuhinju, onda niti je lako napraviti nešto dobro, niti je gušto to mjesto. A u Miminoj kuhinji kuha i Sanja Mijac. Najbitnije je da je ta kuhinja
paše nama. Ono, kuhinje su uvijek nekakve osobne priče, tako da moraju nas inspirirati, a mene moja svakako inspirira, tako sam se složila da kad ja uđem u nju, ono da mi se odmah sve radi, peče, kuha, šta god. A salon? Stvarno je predivan, moderan, jednostavan, elegantan, nekako drugačiji, na koje nismo navikli. I sad sam tek počela otkrivati i stalno neki kutak novi iskače, tako da veselim se da vidim šta je novo. A kako u Mimi uvijek vole podržati lokalnu zajednicu, i ovaj put program otvorenja obilježen donacijama u iznosima od 10.000 kuna, koje su uručene Udruzi za terapijsko jahanje Osmih, Centru za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Podravsko sunce i Dječjem vrtiću Tratinčica, organizacijama koje svojim radom brinu o ugroženima i najmlađima na području Koprivnice. Now do